podij je tvoj. Hvala puno, Ivana. Evo, pozdravljam sve. Kao što je Ivana rekla, danas ćemo pričati o tome kako izbjeći sudske sporove. Međutim, nećemo pričati o tome kako uvijek pobijediti, zato što nije moguće uvijek pobijediti, ali je moguće poduzeti određene mjere s kojima se povećava šansa i vjerojatnost za uspjeh u sporu. I u tom smislu imat ćemo kasnije u predavanju i neke brojke i neke konkretne pokazatelje koje su to mjere koje poduzetnici mogu napraviti da maksimalno zapravo u prvom koraku izbjegnu spor, a u drugom koraku ako dođe do spora ovoga, da kažem, znači maksimaliziraju svoje šanse za uspjeh u tom sporu. Pa krenimo. Čini se da... evo da. Znači, evo, ovo je jedan prvi slajd koji sam uzeo iz filma A Few Good Men. Čini mi se jako prikladan za početak ovog predavanja iz dva razloga. Prvi je zato što završna scena u tom filmu, koji inače je jako dobar i preporučujem svakom da ga pogleda, završna scena se odvija u sudnici i u toj završnoj sceni Tom Cruise, koji je odvjetnik, ovoga jednim psihološkim trikom uspijeva u posljednjem trenu osloboditi svog klijenta, tako da na neki način isprovocira Jack Nicholsona da prizna krivnju. I taj jedan trik koji on iskoristio u sudnici i na koji način je oslobodio svog klijenta je zapravo nešto s čim moram priznati da sam se ja dosta često susreo kada bi nam došao klijent i rekao dajte da zastupate u ovom sporu, a to je da klijent misli da odvjetnik dođe u sudnicu i nekakvim takvim manevrom zapravo riješi spor, što je jako rijetko slučaj. I ima još jedna zanimljiva priča o tom filmu i o ovoj sceni tu koja je prikazana na slici, koja je zanimljiva analogija s tim kako zapravo odvjetnički posao izgleda, a to je da je Jack Nicholson, koji je imao fantastičnu scenu, je odglumio znači u sudnici, i obično najveće zvijezde tada kad završi svoj takozvani close-up, kada ih kamera snima, kad close-up završi, oni odu u prikolicu, na partiju pokera sa prijateljima, u disco klub, na biljar, gdje god, ali ne ostanu poslije za sva ova snimanja ostalih sudionika u sudnici u konkretnom slučaju. Međutim, Jack Nicholson je tu ostao, ja mislim, čak puna dva dana i svaki puta je iznova govorio svoj tekst, dok su kamere snimale ove ostale glumce, svjedoke i tako dalje, njihove reakcije, jel? Zašto je to zanimljiva priča? Zato što obično, prema mom viđenju, za Jack Nicholson, na njega ljudi gledaju kao jednog prirodno talentiranog glumca, gdje mu sve dolazi na jedan prirodan način, bez puno truda, a zapravo, evo, ovo je jedan tipičan primjer kako on bio izrazito profesionalan, i vrlo, vrlo, ja bih rekao, predano i marljivo radio na toj sceni. E pa nešto slično je zapravo, to je dobra analogija za to kako zapravo stvarno pravnički, odvjetnički posao vezano uz vođenje spora izgleda. I to me vodi do mog sljedećeg slajda, koje zapravo kaže kako se u stvarnosti rješava sudski spor. I ova slika zapravo govori tisuću riječi. Potrebno je jako puno čitanja, jako puno razumijevanja i potrebno je da odvjetnik zapravo razumije biznis vezano uz koji se spor vodi. I za to je potrebna vrlo detaljna i dobra suradnja i sa klijentom. Nije dovoljno razumjeti samo pravnu stranu spora, nego se mora razumjeti i biznis. I vrlo često kad se tako onda detaljno i duboko razumije problematika, onda to može donijeti prevagu u ishodu spora. I to je jako bitno zapravo reći, jer mi se čini da se to vrlo često ne shvaća. To me vodi do sljedećeg slajda koji govori o tome kakva su očekivanja poduzetnika
od odvjetnika, očekivanja vezano u spor su uvijek visoka. Ja još nisam doživio da je došao klijent i rekao, čuj, znam da loše stojam u sporu, možeš ti to izgubiti. Shvatit ću ako će biti tako. To se vrlo rijetko događa, odnosno nikad se to ne događa. Klijent uvijek želi pobjedu, čak i ako zna da loše stoji. Onda su tu obično rečenice, pa daj smislu nešto, pronađi nekakvu rupu u zakonu ili slično. I onda kad dođe do neuspjeha i kad se moraju često isplatiti visoki iznosi, to je povezano i sa visokim troškovima, sa kamatama, onda obično odvjetnici nađu opravdanje u hrvatskim sudovima. I onda se kaže, pa znate kakvi su hrvatski sudovi, osim što sporo sude, oni ne razumiju suštinu stvari. A u stvarnosti, po mom iskustvu, istina nekad, i to u velikom broju slučaja zapravo leži na drugoj strani, a to je bilo na samom odvjetniku koji je napravio u dovoljnoj mjeri svoju domaću zadaću, bilo čak i na samom klijentu koji nije pružio dovoljnu podršku odvjetniku u razumijevanju suštine spora i biznisa koji leži u pozadini tog spora, ili je nekakva podijeljena odgovornost samog klijenta i odvjetnika. Naravno, nekad je problem i u sucu koji nije jednostavno razumio ono što mi je podastrto u spisu, zato što iz tisuću razloga, možda je bio, imao previše spisa taj mjesec, možda jednostavno, ne znam, iz nekih drugih razloga, nevažno. Ali u većini slučajeva, ako sudac nije razumio suštinu stvari, suštinu problematike, opet, ja vjerujem, u jednoj mjeri se loptica može vratiti i odgovornost na odvjetnika. Recimo, mi smo imali konkretne situacije u sporovima koji su bili kompleksni i zahtijevali su svojevrsno inženjersko znanje. Inženjersko razumijevanje problematike koje je inženjerske naravi od strane suca, mi smo sucu crtali. Mi kao pravnici smo doslovno crtali dijagrame kako se nešto izvodi. Prema tome, uvijek postoji način čak i da se tako, recimo, jedne kompleksne situacije pojasne sucu koji je pravnik i koji ne mora to uvijek razumjeti. Ta jedna diskrepancija između očekivanja odvjetnika i jednog načina na koji zapravo se parnica uvijek odvija je dovela do jedne jako zanimljive i vrlo točne izreke. A lean compromise is better than a fat lawsuit. To je prije nekakvih skoro 500 godina rekao George Herbert. Jako pametno je to uočio. I ta izreka možda vrijedi danas i više nego što je vrijedila tada. Zaista u mnogo situacija ispadne da kada se uzmu u obzir i troškovi postupka, kamate koje u međuvremenu teku, rizici koji proizlaze iz mnogih tih postupaka, zaista proizlazi da je u nekim situacijama puno bolja mršava nagodba nego debela tužba. Mi ćemo danas probati vidjeti da li je to uvijek tako, odnosno da li je moguće ipak u nekim situacijama kada se spor ne može izbjeći ishoditi kvalitetnu presudu u korist stranke. Bitno je samo u početku ovdje još napomenuti o kojoj mi točno vrsti spora pričamo. Mi ne pričamo o nekakvom generalnom neslaganju između dvije, recimo, pravne osobe. To mora biti pravno relevantno neslaganje. Dakle, nesuglasje između stranaka o nekakvom pravu ili obvezi. Konkretno, to bi značilo da jedna stranka tvrdi da ima neko pravo nešto napraviti, odnosno da druga strana ima nekakvu obvezu nešto napraviti, a druga strana to osporava i to jednostavno ne želi napraviti. Znači, to su vrste sporova o koje mi pričamo.
Sporova je, postoje zaista različite vrste. Oni mogu biti sa poslovnim partnerima, dobavljačima, klijentima, sa državom ili nekim drugim javnopravnim tijelima, radnicima ili nekim trećim osobama. Međutim, mi ćemo se ovdje u ovom predavanju fokusirati prije svega na B2B sporove, što bi najviše uključivalo zapravo poslovne partnere, dobavljače, naručitelje, odnosno klijente. Kad dođe do spora, obično poduzetnici, klijenti imaju tri glavna pitanja. I to su ova pitanja koja su navedena na slajdu od 2 do 4. Pri čemu ne postavljaju, vrlo često ne postavljaju, čini mi se ovo pitanje pod brojem 1, koje po meni jednako interesantno. Pitanje pod brojem 1 je da li uopće postoje neke situacije kada je vjerojatno da će doći do sudskog spora. Jer zapravo, kad malo razmislite, ako je moguće zaključiti da postoje takve situacije, onda zapravo možete, i ako možete identificirati takve situacije, onda ste u puno boljoj poziciji da krenete poduzimati mjere da prevenirate spor, odnosno ako do njega dođe, da u njemu ishodite povoljan ishod. Druga pitanja su, i to apsolutno svaki klijent pita, da jednom kad dođe do spora, svi pitaju, dobro, šta mislite, hoćemo li mi, hoću li ja uspjeti u tom sporu. To, znači, još nije bilo spora da to klijent nije pitao. Isto tako, uvijek pitaju, a koliki će biti troškovi, to bez iznimke. I da li možete procijeniti koliko bi to moglo trajati. E pa, u nastavku ovog predavanja probat ćemo odgovoriti maksimalno precizno koliko je moguće na ova 4 pitanja. Pa ja se nadam, evo, da će vam biti interesantno. Znači, da li postoji rješenje, da li postoji odgovor na ta pitanja, evo, kao što sam rekao, ja smatram da postoje. Okolnosti koje utiču na vjerojatnost nastanka sudskog ili arbitražnog spora. Ja sam tu popisao 6 okolnosti. Ovo nisu nužno jedine okolnosti, mogu biti i nekakve druge. Ali meni se čini, po mom vlastitom iskustvu, ovo su možda neke od najčešćih. Pri čemu ni ovaj redoslijed nije nužno po važnosti tih okolnosti. Ali evo, znači, riječ o sljedećim okolnostima. Znači, prvo, kvalitetno napisan ugovor. Jako je bitno imati vrlo dobru suradnju između odvjetnika i klijenta da bi se ugovor mogao kvalitetno napisati. Malo kasnije ću dati baš jedan primjer jedne takve situacije koju odvjetnik jednostavno ne može bez klijenta riješiti, ne može kvalitetno raspisati u ugovoru. Stil uprave, način na koji ona vodi posao. Ja moram priznat, to zna igrat vrlo često važnu ulogu. Mi smo imali čak i iste stranke da se uprava promijenila i da se nakon promjene uprave zapravo kompletno promijeni politika načina vođenja poslova. U tom smislu, ako je stil uprave više konfrontacijski, zato što je uprava, direktor ili direktor su naučili dobivati ono što žele, ono što trebaju jednim, ajmo reći, agresivnim pristupom, onda je velika vjerojatnost da će taj pristup primijeniti u slučaju sporova. S druge strane imamo uprave koje su otvorene, koje žele čuti drugačije mišljenje, čak i ako nisu u pravu, i one će imati jedan oprezniji stav prema ovom sporu. Vrsta sporova isto igra važnu ulogu. Ako spor ima osobne elemente iz bilo kojeg razloga, ja sam ovdje recimo stavio primjer radnih sporova, ako postoje nekakav osobni animozitet između uprave i radnika, ali ne mora to biti jedini primjer. Znači, kad god imate spor sa nekakvim osobnim elementima,
to povećava šansu da će zaista spor doći do suda, jer će svaka strana biti jednostavno ukopana u svojoj poziciji, neće biti spremna napraviti koncesiju, nekakav ustupak. U odnosu na drugu situaciju, znači kada imamo sporove bez tih osobnih elemenata, što recimo može čak biti i o istom sporu, mi imamo situacije za radne sporove kad dođe do promjene uprave, nova uprava sve gleda, znači jednim svježim očima, na drugačiji način, neopterećena prošlosti, i to zaista onda nekad može dovesti do vrlo kvalitetnih rješenja parnica koje mogu trajati zaista dugo vrijeme. Četvrti element je da li klijent, ali i druga strana, vide tu cijelu situaciju, taj spor, kao nešto što se može riješiti win-win ili win-lose. Ako je to zero-sum game, onda je također, i ako je tako percipirano, onda je tim veća šansa da će svaka od stranaka u sporu ostati opet ukopana u svojim pozicijama, neće raditi ustupke, neće doći do nagodbe. Ovaj element pod točkom 5, vrsta stranke, ovo je isto ovako interesantno. Ovo ne mora uvijek biti pravilo, to odmah moram reći. Može zaista biti i odstupanja od ovog što sam tu napisao, ali u pravilu poduzetnici kada odlučuju da li će ući u neki spor, da li će podnijeti tužbu, da li će probati nagodbu itd., oni donose poslovnu odluku važući razno razne elemente, vjerojatnost uspjeha u sporu, rizici, troškovi, trajanje spora itd. Na drugoj strani spektra imamo javnopravna tijela. Ja bih rekao da oni imaju vrlo konzervativan stav, to je naše iskustvo, vrlo konzervativan stav vezano uz vođenje sporova, i oni će zapravo pokušati sve, a da ne pokrenu spor. Pa ako treba, da se bar protiv njih podnese tužba, ali da oni ne podnesu tužbu. I to će najčešće zaista tako biti, iako uvijek ima iznimke. I kao šesti jedan element, ako govorimo recimo o pravnoj osobi gdje su različite osobe, uprava, vlasnici, nadzorni odbor ako ga ima, onda oni na neki način mogu biti svojevrsni kontrolni mehanizam da li se ide u spor ili ne, u odnosu na situaciju gdje postoji jedan, recimo, vlasnik koji je onda i uprava, i on je odlučio da definitivno je u pravu i da nikakva nagodba ne dolazi u obzir i idemo u spor. Onda je teško promijeniti mišljenje stranci u takvoj situaciji. Ja bih rekao, generalno govoreći, ako imate situaciju da su vam zadovoljena prva četiri elementa, znači da imate relativno loše napisani ugovor, ako imate konfrontacijski stil uprave, u situaciji sa gdje spor ima nekakav osobni element, uprava ga recimo promatra da je to jako je osobno bitno pobijediti, i ne promatra se situacija kao win-win, već kao win-lose situacija, imate vrlo, vrlo izvjesnu situaciju za nastanak sudskog spora. Znači da će cijeli slučaj završiti na sudu ili na arbitraži. E sad, kako i kada izbjeći tu situaciju? Kako i kada izbjeći da cijeli taj spor završi na sudu ili na arbitraži? Od ovih šest stadija zapravo je moguće poduzeti mjere u točkama 1, 3 i 5. Znači u fazi pregovora, odnosno kada se ugovor sastavlja, u fazi kada se ugovor izvršava, i u fazi kada se neposredno prije pokretanja, znači podnošenja tužbe. Kako u tim situacijama? Pa u pregovorima je jako bitno identificirati ključne komercijalne točke i adekvatno ih raspisati u ugovoru, tako da bude bez dvojbe jasno koja je stranka odgovorna za koje radnje i pod kojim uvjetima. To zvuči na prvi pogled jednostavno, ali zapravo u praksi se vrlo često pokaže da tome nije tako. I tu je jako bitna suradnja između klijenta i odvjetnika. Izvršenje ugovora,
ono što poduzetnik tu treba jest dužnom pažnjom izvršavati ugovor. Što je ugovor načelno veće vrijednosti i kompleksniji, naravno da će tu obično sudjelovati i veći tim u njegovom izvršenju, više će se i pozornosti možda i predavati detaljima i da sve ide uredno. Prema tome je važno izvršavati ugovor dužnom pažnjom i to u tom smislu, u toj fazi izvršenja ugovora moguće je onda izbjeći spor. I peta faza, stadije prije pokretanja sudskog postupka ili arbitraže, tu postoji nekoliko mehanizama pravnih koje je moguće poduzeti, o kojima ćemo nešto više reći uskoro. Tu je prije svega mehanizmi rješavanja spora prije odlaska spora na sud. To su pregovori o sporu, mirenje, vještačko odlučivanje i in-house analiza, odnosno ne nužno in-house, ali pravna analiza pozicije stranke prije pokretanja spora. Evo, znači, kao što sam rekao, faze 1, 3 i 5, one su zapravo ključne da se spor izbjegne. I ako se one naprave na odgovarajući način, zaista dolazi do značajnog smanjenja mogućnosti da dođe do spora i odnosno ako dođe do spora da spor završi pred sudom ili arbitražom. Ako on u konačnici opet ipak završi pred sudom ili arbitražom, puno je veća šansa da je stranka napravila sve što je trebala i da će u slučaju takvog spora pobijediti. Evo, tu imamo jedan podatak, ja sam izvukao znači, u sporima gdje smo mi zastupali, gdje je zaista sve slijeđeno, svi ovi koraci su slijeđeni i još ove koje ćemo naknadno ću još malo objasniti. Uspješnost je bila, ja bih rekao, dosta visokih 85,29%. Pa ću sad malo kasnije onda nešto više reći o toj brojci. Znači, filtriranje spora, ja to zovem filtriranje spora prije nastanka sudskog, odnosno arbitražnog spora. Koje su poslovne aktivnosti, samo ću ukratko reći poslovne aktivnosti koje poduzetnik može napraviti da do spora ne dođe. To su između ostalog mogućnost izbora suugovaratelja, jer nemate uvijek mogućnosti izabrati suugovaratelja. Ako imate projekt, ne znam, javnog privatnog partnerstva ili općenito, ako s druge strane imate ugovornog partnera koji drži nekakvu vrstu monopola, onda je situacija zadana. U svim drugim situacijama poželjno je izabrati onog suugovaratelja koji ima nekakav integritet, poslovni dobar track record i tako dalje. To bi bio recimo druga mjera koju možete napraviti prije ulaska u ugovorni odnos. Još jedna stvar, jako bitna je mogućnost pregovaranja o ugovoru, zato što postoje, opet kažem, situacije gdje su ugovori zadani. To su obično situacije ili recimo ako se ulazi u ugovorni odnos sa državom ili javnopravnim tijelima, ili recimo opet nekakav situacija sa nekakvim velikom multinacionalkom koja ima šprinciran ugovor, jednostavno i ono take it or leave it situation. Znači, nema pregovora o ugovoru. Ako je moguće izabrati ugovaratelja, provjeriti integritet, pregovarati ugovor, to se naravno, to se podrazumijeva, treba se iskoristiti sve te ovo. Što se tiče pravnih mehanizama, u samom ugovoru, ugovor mora im biti jasan, precizan i sveobuhvatan. I to odvjetnik vrlo često, neovisno o njegovom iskustvu, ne može sve sam. Treba imati usku suradnju sa klijentom. I evo daću jedan primjer. Mi smo imali prošle godine jedan projekt izgradnje jednog postrojenja i ono se trebalo graditi po principu ključ u ruke. Što pretpostavljam da svi znate, ključ u ruke, klauzula koja isključuje utjecaj nepredviđenih radova i viška radova na ugovornu cijenu. I ona štiti investitora. I naša stranka je bila investitor. Međutim, nama je investitor rekao da on želi određene radove isključiti iz te klauzule. Što je kontraintuitivno, to ne ide njemu u korist.
I kad je on nama objasnio zašto je tome tako, onda je zapravo stvar postala logična. Naime, kad vi tražite ključ ruke projekt i vama će uvijek izvođač dati nešto višu cijenu. Jer on ne može procijeniti za sve radove koliko će on trebati recimo betona, armature itd. I uvijek tu postoji određeni rizik. I on će dati, ovisno od projekta do projekta, nekad je to 5%, nekad je 15% više cijena. Budući da je ovdje investitor točno znao za određenu vrstu projekta, gdje leži veliki rizik, konkretno u količini betona, armature itd., onda smo napravili takozvani carve out, isključili smo te materijale, rekli smo to ćemo platiti po količini koliko potrošiš, po određenim formulama. To je nešto što odvjetnik nikad ne bi sam napravio i to je nešto što poduzetnik mora znati da je u konkretnom slučaju to postrojenje se gradilo na jednom kršu gdje vi nikad ne znate koliko ćete tog iskopati, koliko će tu betona trebati uliti. I to je nešto što zapravo poduzetnik treba identificirati kao, kao jednu ključnu komercijalnu točku koja njemu utječe i na cijenu. I za koje je moguće predvidjeti druge mehanizme, a ne ključ u ruke. U konkretnom slučaju se taj problem riješio tako da je nadzor vrlo, vrlo detaljno nadzirao koliko se troši betona kad se stavlja u tu ruku, armature itd. I kako bi rekli, vuk sit, a sve ovce na broju. Ponuđene cijene su bile za taj dio zaista niže, i ovoga, a nadzor je poslije onda obavio svoj posao. Jako isto bitni elementi su ti prethodni mehanizmi za rješenje spora, koji imaju vrlo važan učinak filtriranja sporova, a to su pregovori, mirenje i vještačko odlučivanje. I eventualno ovoga može znači biti to interno savjetovanje sa strankom prije pokretanja same arbitraže ili sudskog postupka. Odnosno, da li eventualno ići u nagodbu. Vjerojatno svi znate što su pregovori i mirenje, nećemo o tome puno ovoga, nećemo puno pričati, ali ono što ja recimo primjećujem u većini ugovora je da samo kažu stranke će u slučaju spora pokušati pregovorima riješiti spor. Ako ne uspiju, eventualno se spominje mirenje i nadležan je taj i taj sud. U ovim zaista kompleksnim ugovorima je to puno, puno razređenije, gdje se predviđa prvo pregovori nižeg menadžmenta, pa srednjeg menadžmenta, pa onda i uprave. Svaki od tih levela ima točno svoje određeno trajanje. I zapravo kod na taj način raspisivati je vrlo, vrlo po mojem mišljenju korisno kod malo kompleksnih projekata. Kod jednostavnijih nije potrebno tako to detaljno raspisivati. Dovoljno je recimo predvidjeti pregovore i da će trajati xy dana koliko god je primjereno za tu transakciju. Znači, moguće je u ugovoru predvidjeti trajanje, sam postupak kako će ići pregovori i to zapravo poduzetnike ništa ne košta, pregovori imaju vrlo, vrlo niske troškove. Ako ne uspije, možete predvidjeti stupanj broj 2 takozvanog filtriranja spora, to bi recimo bilo mirenje. One se isto vrlo često predviđa u ugovorima, u Hrvatskoj se ono odvija prema zakonu o mirenju. Ono može biti ad hoc, što znači izvan nekakve institucije ili unutar institucije, to recimo može biti gospodarska komora ili neka druga. Jako je bitna osoba izmiritelja, to ne mogu dovoljno naglasiti. Znači, jako je bitno da osoba koja radi mirenje ima iskustvo u tom biznisu i da bude naravno i dobar pravnik. Ali razumijevanje biznisa zaista ima vrlo, vrlo veliku važnost. I tu onda isto također imate mogućnost u ugovoru raspisati koliko bi to mirenje trebalo trajati, kako će ići točno postupak. I mirenje zaista ima vrlo niske troškove, tako da stranke danas relativno često to predviđaju u ugovorima ako dođe do spora. A ako ne uspije, imamo treći stupanj, to je takozvano vještačko odlučivanje. Ovo je nešto što ja moram priznati da se relativno rijetko koristi u Hrvatskoj. Ne znam zašto. U građevinskom sektoru je pak dosta često.
Recimo, svi ovi kompleksni projekti koji recimo koriste FIDIC pravila, oni obavezno imaju vještačko odlučivanje. U Hrvatskoj čak nije ni uvriježen naziv, nema, ovaj mehanizam rješavanja sporova čak ne postoji niti sasvim uvriježen naziv, postoje različiti nazivi. Meni se čini nekako da je vještačko odlučivanje najprimjereniji jer su to, jer je izvorište tog načina rješavanja spora u anglosaksonskim državama, oni to zove expert determination, pa bi to bilo kao to nekako vještačko odlučivanje. To je situacija gdje treća osoba odlučuje o sporu koje je prvenstveno stručne ili inženjerske naravi i to je primjenjivo zapravo za cijeli niz sektora. Građevinski, zdravstveni, financijski, IT, M&A, energetski, poljoprivredni, koji god. Gdje god može doći do takvog pitanja prvenstveno stručne inženjerske naravi, zapravo ovaj mehanizam bi bio primjenjiv. A ima također načelno vrlo niske troškove, tako da može biti jako, jako koristan. Ako se ipak pokrene sudski spor ili arbitraža, vrlo korisno je pribaviti prethodnu pravnu analizu pozicije stranke u sporu. Šta to znači? Obično kako to ide je da stranka, recimo ako se protiv nje podnese tužba, ona dođe sa dokumentacijom odvjetniku i kaže napiši mi odgovor na tužbu. I to je ok, to treba, u redu je da se to napravi, mora se pisati odgovor na tužbu, ali često se predvidi korak prije, a to je da bi bilo dobro napraviti i tu prethodnu pravnu analizu, gdje se analiziraju eventualne slabosti argumentacije stranke, ali i dobre, jake strane argumentacije. I onda se radi nekakva procjena u suradnji sa strankom da li možda ići u nagodbu ili ipak probat nastaviti ići u spor. I to se do sad zaista pokazalo evo, u našoj praksi jako korisno, kad god je stranka htjela čuti takvu jednu analizu. Jako bitno da li su se iskoristili svi prethodni mehanizmi, primjerice o vještačko odlučivanje, ako je iskorišteno, jako je bitno dati odvjetniku nalaz tog vještaka, upoznati odvjetnika sa svim okolnostima predmeta koje vam idu u prilog i koje ne idu. Znači, suradnja je jako, jako bitna sa strankom. Da li se može predvidjeti mogućnost uspjeha u sporu? Da li se može maksimalizirati mogućnost uspjeha u sporu? Odgovor na to je da, po mojem mišljenju, da. Znači, tamo sam ranije iznio podatak da je uspjeh u sporima bio 85,29%, što je po mojem mišljenju visok spor. Ovdje je ograda da je uzorak od 40 sporova. To možda izgleda kao mali uzorak, to je jedino što sam uspio prikupiti do sada, da bi možda imalo malo više vremena, možda bi došli do 50, 60, 70. Ali mislim da ovaj postotak dosta vjerno odražava vjerojatnost uspjeha u sporu ako je klijent poduzeo sve ove radnje. Zašto? Iz jednostavnog razloga što ako iskontrolirate sa strane biznisa, sa inženjerske strane, sa pravne strane, argumentaciju stranke, onda je, i dalje se ide u spor, onda je velika šansa da postoje jaki, jaki argumenti da zapravo je stranka u pravu. A rijetko koji spor postoji da je ili jedna ili druga strana 100% u pravu ili 100% je u krivu. Uvijek je riječ o nekakvoj sivoj zoni gdje zapravo snažni i bolje argumentirani razlozi pobjeđuju pred sudom. I upravo zato svi ovi mehanizmi i sve ove radnje koje sam spomenuo utječu na to da manji broj sporova dolazi pred sud ili arbitražu, a oni koji dođu da se uspije u većem sporu. Zašto ovih 85,29% nije 100%? Vrlo jednostavno, zato što je takva priroda spora, postoje faktori izvan kontrole. Bilo da je vještačenje išlo protiv vas, dokazi koje je imala druga strana, sudac arbitar jednostavno je, ne znam, nije shvatio meritum spora, šta god.
jednostavno priroda spora je takva da uvijek postoje određeni faktori koji su izvan vaše kontrole. Primjerice, nedorečuju sudske prakse, pa onda ne možete ni predvidjeti kako će sud odlučiti itd. Još par riječi o troškovima. Ovdje sam dao popis nekakvih troškova odvjetničkih, sudske pristojbe i trošak arbitraže. Ovoga za sporove od 10.000, 100.000, milijun kuna i 10 milijuna. Ovoga, evo vidite, znači to je tu raspisano. Ovaj trošak arbitraže za stalno arbitražno sudište pri HGK, ako je jedan arbitar, ako će biti tri arbitra, su troškovi puno veći. Mislim, negdje možda puta dva, ali ne mogu sad točno, točno reći. A ako pak uzmete neku drugu stranu arbitražu, kao što recimo na našim prostorima popularna ICC-eva, onda su ti iznosi opet još nešto i veći. Isto, rekao sam na početku, stranke vrlo često pitaju koliko će to dugo trajati, taj cijeli postupak. Ovdje su vam službeni podaci Ministarstva pravosuđa od 2017. do 2019. Koliko je bio pokazatelj koji se zove disposition time za postupke pred trgovačkim sudovima u RH i općinskim sudovima u RH. Načelno govoreći, sve što je niže od 365 je prihvatljivo. Što je niži broj, to je bolje. Vidite, za trgovačke sudove, oni su tek u 2019. izašli, ajmo reći tako, iz crvene zone i pali su ispod 365. Dok općinski sudovi su sa 425 dana narasli na 544. Znači, ako imate spor pred općinskim sudom, očekujte u prosjeku u Hrvatskoj duže trajanje spora. Ovo naravno varira od suda do suda. Zagrebački odstupa, ne znam, od Splitskog, od Osječkog ili od nekih drugih sudova, tako da uvijek to treba također imati na umu. Evo i u zaključku moglo bih reći čisto da koliko god da se to pitanje pokretanja spora, izbjegavanja nastanka sudskog spora, da spor ode pred sud ili arbitražu, i onda pitanje mogućnosti uspjeha u sporu čine ezoterična pitanja koja je vrlo teško numerički izraziti. Zaista, ja bih rekao, naše iskustvo pokazuje, mogu reći da je iskustvo i stranih odvjetnika i drugih kolega u Hrvatskoj, a i literatura pokazuje da je to točno, da poduzimanje ovih mjera zaista uzrokuje manji broj sporova koji završavaju pred sudom i arbitražom, a oni koji završe pred sudom ili arbitražom maksimaliziraju se, znači na taj način mogućnost uspjeha u sporu. I evo, to je to. Hvala vam. Marko, hvala ti na sjajnom predavanju. Stvarno je bilo jako zanimljivo. Evo, ja bih pozvala sve sudionike da sada se uključe i napišu svoja pitanja u chat. Također, evo, dok čekamo pitanja, imam i ja neko pitanje. Bilo mi je recimo zanimljivo ovo što si rekao, kako jako utječe stil uprave na to hoće li ili neće doći do spora. Pak mi možeš reći, jesi li osobno možda doživio takav primjer? Pa jesam. Interesantna je to stvar. Jednostavno, tu je, ja bih rekao, riječ o karakteru. Uh-huh. O stilu vođenja poslova, što se onda prelijeva na stil vođenja sporova. Uh-huh. Jednostavno, postoje karakteri takvi da vjeruju da sa agresivnim pristupom će lakše dobiti ono što oni namiravaju. To nije čest slučaj, moram zaista reći, nije čest slučaj. Obično se nastoji gledati objektivno, ali kada dođete u kontakt, evo recimo, s takvim pojedinim osobama, onda se ta razlika u pristupu zaista vidi.
Super, hvala ti. Evo imamo pitanje od Vedrana, odnosno dva pitanja. Prvo, koliki je base success rate, to jest ako se sve napravi je 85%, ako se ide po inerciji? Nisam shvatio, nisam čuo. Vedran, ali se možeš uključiti, molim te. Da, da. Znači, ako sve napraviš je 85% suksesa na ovom uzorku, a pustiš da ide onako da ga voda nosi po inerciji, koliko je onda? Ako imaš dojam. Ja bih rekao 50-50 ili manje, ovisi o činjenicama slučaja, jer... A ne, upravo baš to, prosjek je fora, ne? To mi je zanimljivo. Pa, ja ne znam da li je prosjek. Mislim, vjerojatno da se pogleda veliki, veliki broj slučajeva, onda bi on uključivao situacije i kada je stranka sve relativno ispravno napravila, ali i situacije kada je stranka zapravo relativno izeznula. I onda bi se zapravo izjednačili ti brojevi i statistički bi vjerojatno se dosta približili ovome 50%, osim ako nemate pek pa ste odvjetnik kojem stalno dolaze stranke koje su u krivu. Ali pretpostavka da veliki broj slučajeva bi trebao iznivelirati tu situaciju. Ok, super. Još jedno pitanje. Znači, troškovi su izraženi na, u onoj tablici kao trošak po radnji. Za odvjetnika. Da, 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 razumijem. Znači, moje onda logično pitanje je, i znam da je zeznuto, u prosjeku koliko ima radnji po tipičnom, recimo, sporu na trgovačkom i koja je varijacija, recimo, sigurno je više od 3-4 radnje, pogađam, i vjerojatno je manje od 50. Ali kakav je raspon, ne znam. Pa to je jako interesantno pitanje. Ovako, načelno govoreći, odvjetnik znači nema pravo na više, ako je postupak pred sudom, na više od 4 radnje po ovoj punoj tarifi, to je takozvana puna tarifa. Postoje i takozvani ostali podnesci, oni se plaćaju 500 kuna. Ovo je puna tarifa, znači to su podnesci koji su neka dugački po 50 stranica plus ne znam stotine stranica ovoga priloga. Znači oni u sudskom sporu oni idu po ovim tarifama maksimalno 4, pri čemu od te brojke 4 postoje iznimke. Primjer bi bio recimo arbitraža, tu svi podnesci, tu nema ograničenja broja podnesaka, recimo. Ok, hvala. Super, hvala puno. Evo imamo pitanje i od Željka. Malo je duže, a možeš si ti otvoriti u četu ako će ti biti lakše pratiti, Marko. Ja ću ga svakako sada pročitati. Možda nije izravno vezano uz temu, ali moguće da ste se susreli s time. Riječ je o osiguranju od opće odgovornosti. Jedan klijent nam već godinama traži osiguranje kao preduvjet za sklapanje ugovora, a i partner iz SAD-a je to uvjetovao u partnerskom ugovoru. Jeste li se susretali s time da je klijent putem osiguranja podmirio svoju obvezu i ili da se sporio s osiguravajućom kućom? Naime, pitam se koliko je ovakav tip osiguranja koristan u slučaju spora vezanog uz eventualne propuste u ugovornom odnosu? Ovo je načelno pitanje, pa mogu samo dati načelan odgovor. Iskustva sa sporima vezano za osiguranje, jer svi ovi recimo projekti, recimo kada se gradi nekakvo postrojenje, tu morate imati osiguranje od odgovornosti. I onda vam se sve svodi na uvjete te police. I onda vrlo često postoje one fine print koji kažu ali osiguranje ne odgovara za ovo, ovo, ovo i ovo. Načelno govoreći, pitanje osiguranja ako nije nešto što zahtijevaju propisi, jer postoji takve situacije, je uvijek predmet komercijalnog dogovora. Uvijek je predmet komercijalnog dogovora. Prema tome, koliko sam shvatio u ovom pitanju, tu jedna stranka inzistira da se pribavi osiguranje od opće odgovornosti. Pretpostavka je da bi se onda moglo pregovarati i o uvjetima tog osiguranja i onda bi se trebalo to u mjeri koje će osiguravajuće društvo to htjeti napraviti ustupak, eventualno prilagoditi te uvjete.
Ako to ne ide, onda je ono što smo rekli u predavanju take it or leave it situacija. Znači, ili ćete prihvatiti naš uvjet osiguranja ili ne. Pardon, ne čujem Ivana. Ne čuješ me jer sam se mutala. U svakom slučaju, zahvalila sam se tebi na odgovoru, a dečkima na pitanju, Vedranu i Željku. Osim toga, evo pitanje i od Monike. Koliko često predradnje koje ste naveli, a koje potencijalno izbjegavaju sudske sporove, odnosno arbitražu, mogu dovesti do kupnje vremena od strane potencijalnog tuženog? Jako dobro pitanje. Da. Upravo o tome se i radi. Sve ove radnje uzimaju vremena i to je točno. One uzimaju i ne samo vrijeme, one uzimaju energiju, one predstavljaju određeni trošak, primjerice, ne znam, ako druga strana mora, ne znam, putovati u Švicarsku ili vi morate putovati u Švicarsku na pregovore, one sve uzimaju vrijeme. Zato je jako bitno predvidjeti mogućnost, odnosno predvidjeti točno koliko će svaka od tih radnji trajati. Ako pregovori u roku 30 ili 60 dana ne završe uspješno, idemo na sljedeći korak, koje god da to je, da li je to mirenje, da li je to vještačko odlučivanje. Neke od tih klauzula, recimo ako to hoćete raspisati zaista kvalitetno, imate recimo zove velike ugovore o građenju, te klauzule koliko će šta trajati, na koji način će se provoditi pregovori, pa mirenje, pa vještačko odlučivanje, pa onda poslije najčešće ide arbitraža. Te klauzule su dugačke po recimo 2-3 strane, to je zapravo poseban ugovor. Tako da tu ne bi smjelo biti riječ o kupnji vremena od strane tuženog ako se ugovor sastavio kako treba. I tužitelj onda zna s čime računa. On može vrlo jednostavno izračunati, zbrajajući maksimalni rok trajanja svakog od ovih mehanizama, koliko on prije nek što misli podnijeti tužbu, mora započeti s provođenjem svih tih mehanizama. Tako da je to za jednog savjesnog poduzetnika, ja to osobno ne vidim kao nekakav izrazito veliki problem. A ako tuženik odugovlači, uvijek kažete prošlo je 30 ili 60 dana i idemo dalje. Super, hvala ti Marko, hvala Monika. Evo, pozivam i druge sudionike da iskoriste priliku za pitanja. Evo još od Vedrana. Ako koristi, vjerojatno imam dobar primjer ovih principa. Opišem u par minuta ako ima interesa. Ima. Vedrane, evo, uključi se. Ok, evo, znači ovo je moja tužna priča koja je završila relativno ok. Prije jedno 2 godine sam sklopio dosta velik ugovor sa jednom dosta dobrom poznatom firmom koja je imala podružnicu, zapravo druga firma povezana, koja nije imala nikakvih financijskih podataka vezana za to, ali isti ljudi. Ne. Sve smo napravili, kak ja prodajem software, nisam imao nekakve troškove, došao trenutak, znači isplatili su mi jedan dio, bilo je fiksno u ratama je zapravo bilo. I došao je trenutak da ono veći payoff dođe i oni šute, ne javljaju se, nema ništa. Pozovem na plaćanje, pozovem drugi put, pozovem treći put, preko telefona ništa ne odgovara. I sad svi mehanizmi. Prvo mi je čovjek tvrdio da se nismo tako dogovorili. Imao sam dosta dobar ugovor u kojem je bilo lijepo definirano točno koliko dođe na naplatu, kada, i to je stvarno bilo nesporno. Onda mi se prestao javljati na telefon nakon, kaže ono ništa. Onda sam iskoristio to da sam imao ugovorenu klauzulu u mirenju, pa sam upukao, znači, zahtjev za mirenje preko HGK, čisto da dobi nešto službeno. Inače, prije toga sam ga pozvao sa otpremnicom i slično na plaćanje, tako da sam imao svu dokumentaciju i slično, pa sam ga pozvao na mirenje. To ga je stitralo jer je komunicirao s odvjetnikom, ono, da vidi kako će reagirati, pa smo počeli pričati.
Onda smo počeli pregovarati, vidi, ja ti nemam tu lovu, ja ti neću platiti tu lovu, bla, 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 bla. Onda smo počeli pričati u redu koliko hoćeš platiti. Ja nisam imao nikakvu namjeru da se za nešto što ja nisam imao trošak sporim. Znači, apsolutno bez veze. Ali isto tako, iz principa ga nisam htio pustiti da se izvuče bez ičega. I izračunao sam si unaprijed i rekao sam mu koliko bi mi bili troškovi, da ga zablokiram i da pustim da to sve ode, ono, kuda treba otići. Onda smo pregovarali oko iznosa koji je bio u tom rangu. Onda, nakon jednog vremena sve smo se dogovorili, dođe trenutak da mi napravi uplatu, kaže čekam lovu, korona, ništa. Onda smo pričali nakon toga i na kraju čovjek mi kaže mogu ti platiti, ali ti mogu platiti 2000 kuna manje. Na iznosu od onako puno više. Ja gledam, hoću pustiti da me zajebava ili ne, frajer je seljačina, s druge strane, može, plati, evo, pobjedio se. I ne bi vjerovali, čovjek je platio. Dobio sam većinu iznosa, ništa od toga mi nije bio trošak, ali da nisam imao ugovor, znači da nisam imao mirenje, da nisam insistirao da ću ga tužiti, imao sam i arbitražnu klauzulu nakon mirenja. Mm-hmm. Mislim da nema šanse, nikako. Super primjer. Evo, ovo ja mislim bio primjer poduzetnika koji sa svoje strane napravio sve što treba. Što je sigurno pojelo jako puno energije, vremena, živaca. Definitivno, da. Da, ali to je svijet u kojem živimo, to je svijet u kojem operiramo i zapravo, upravo je to po meni razlog zašto u većini situacija kad dođe do problema i vidite da je to recimo nekakav problem koji je trajao godinama i nikoga nije adresirao i sad odjednom dolazi pred sud i sudac bi to trebao sve razriješiti u jednoj presudi, onda shvatite zapravo da problem ne može biti samo na sudu. Gdje su bili cijelo vrijeme tu poduzetnici? Zašto nisu zvali ove druge? Ovo je po meni jako dobar primjer gdje poduzetnik sa svoje strane napravi kvalitetan ugovor, drži ga se i radi sve ono što mu nalaže njegova dužna pažnja. Super, hvala Vedrana na podjeli iskustva i Marku na komentaru. Evo imamo još dva pitanja od Krešimira. Prvo, jako zanimljivo, postoji li neka javna rang lista kvalitetnih sudaca u Hrvatskoj? Te kakvu ulogu ima Državno sudbeno vijeće u pravosudnom sustavu? Po mojim saznanjima ne postoji nikakva javna rang lista kvalitetnih sudaca. Postoji lista arbitara koji se mogu imenovati u sklopu arbitraže pri Hrvatskoj gospodarskoj komori. Uh-huh. Ali ovo pitanje, kako ga ja čitam, pita nešto sasvim drugo, a to je znači, kvalitetni suci kada se dođe pred državni sud i tako što ne postoji. Što više, vi nikad ne znate pred kojeg suca će doći vaš predmet, zato što to dodjeljuje kompjuterski program slučajnim odabirom. Što po meni je isto moglo bi biti upitno, zato što ipak ako postoji kompleksni predmet, bilo bi ipak prihvatljivije da ga dobije neki od kvalitetnih iskusnih sudaca i tako dalje, i o tome bi se dalo pričat, ali evo, takva je situacija. A kakvu ulogu ima Državno sudbeno vijeće u pravosudnom sustavu? Pa ona ima zakonom definiranu ulogu da pazi na odgovornost sudaca, imenuje suce na sudove prvog stupnja, viših stupnjeva, ima jako bitnu ulogu. Ne znam sad da li ovo pitanje sugerira, da li bi oni mogli još nešto poduzeti vezano s povećanje kvalitete sudaca, to sad ne bih htio nagađati. U svakom slučaju, to je, ja mislim, nadam se da je to odgovor na pitanje.
Je, evo ima još jedno pitanje. Postoji li mogućnost sukladno usvojenoj pravnoj stečevini EU da se neki građanski ili poslovni spor sa hrvatskog suda u kojeg nemamo povjerenja prebaci na isti takav sud, na primjer Sloveniju ili Austriju? Da. Znači, stranke, ovdje ako bi se spor prebacivao u Sloveniju ili Austriju, trebao bi postojati nekakav međunarodni element u toj transakciji, da onda stranke već u ugovoru predvide nadležnost takvog suda. Ako su recimo jedna stranka iz Slovenije, druga iz Hrvatske, nema nikakve prepreke da dogovore nadležnost suda u Sloveniji. Jednako tako, ako jedna stranka iz Austrije, nema problema da se dogovori, da se ugovori nadležnost, prorogacija nadležnosti, znači suda u Austriji, no pod pretpostavkom da nije riječ o jednom od sporova za koje je predviđena isključivo nadležnost hrvatskih sudova. Jedan od takvih primjera bi recimo bili sporovi vezani uz nekretnine. Sporovi vezani uz nekretnine, to je isključivo i stvarna prava vezana uz nekretnine, isključivo mogu hrvatski sudovi. Super, hvala ti puno Marko, hvala Krešimiru na pitanju. Evo, stvarno sjajno predavanje, interakcija svih sudionika. Marko, želiš li ti još nešto reći za kraj prije nego ja podijelim župne obavijesti? Pa ništa, evo, hvala svima na slušanju, na pažnji. Hvala na zbilja izvrsnim pitanjima. I to je to, evo. Super, hvala ti. Evo, ja ću se, evo, stižu i komentari. Monika se zahvaljuje na super predavanju. Ono što sam vam ja još htjela reći, par informacija, znači ovo nam je bilo 15. MBA pokloni znanje u ovoj 2020. godini. Evo, Marko je prije samog predavanja i pohvalio da udruga prati svjetske trendove. Hvala na tome. Htjela bih također najaviti da do kraja godine ćemo imati još dva MBA pokloni znanja. To će biti članice udruge Maja Vodopija i Monika Mikulec. I hvala na tome i sve informacije ćete dobiti na društvenim mrežama i također evo pozivam današnje sudionike, članove udruge da ubace komentare i pohvale u našu WhatsApp grupu. Evo, to je to. Hvala svima. Doviđenja. Hvala. Hvala svima. Pozdrav. Majo, jesi tu? Majo?